Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Misli o odgoju. Promjene životnog stila utjecale su na život mladih i djece i uveliko su promijenile njihova nastojanja u životnim aktivnostima. U svijetu je zabilježena hipokinezija, odnosno smanjena pokretljivost. S druge strane, mladi sve češće i više biraju sedentarni način života. To je itekako utjecalo na njihove životne navike i promijenilo njihov zdravstveni status. Svjetska zdravstvena organizacija upozorava kako u svijetu svake godine oko 1,5 milijuna ljudi umire upravo uslijed nedovoljnog kretanja. Pretpostavka je da će djeca koja u ranoj životnoj dobi prihvate zdrave životne navike kao što su tjelesna aktivnost i pravilna prehrana, te zdrave životne navike zadržati kasnije i moguće poboljšati svoj zdravstveni status. Tjelesna aktivnost, odnosno smanjena tjelesna aktivnost, postaje javnozdravstveni problem na nivou cijelog svijeta. Tjelesna i zdravstvena kultura kao nastavni predmet i tjelesna aktivnost kao važnost za razvoj pojedinca je tema naše današnje emisije. O tome puno više znaju naši današnji gosti. Gospodin profesor Mladen Kvesić, redovan profesor na Sveučilištu u Mostaru. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. I gospodin Goran Prodanović, profesor tjelesne i zdravstvene kulture u Srednjoj ekonomskoj školi Jozo Martinović u Mostaru. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Hvala. Profesore Kvesić, recite nam, evo nakon ovoga uvodnog priloga, odnosno uvodnih riječi, mladi sve više prihvaćaju sedentarni način života, a sve više biraju za sebe aktivnosti koje ne zahtijevaju nikakav tjelesni napor. Tjelesna aktivnost nekada i sada, prije dvije decenije. Možete li napraviti neku usporedbu? Pa može napraviti se usporedba i sjedilački način života, kako ste i sami spomenuli, je zapravo prevladavajući način života i to ima svoje posljedice. To je lako uočljivo na prvi pogled. Različito, drugačije živimo nego prije nekoliko desetljeća. I to je zapravo svjetski problem, ne samo naš specifikum. Može se reći da je epidemiološki razmjera poprimio taj negativni trend i posljedice takvog jednog načina života. Nekuda se više pješke, radna mjesta su vezana uz sjedenje, pretežno stanovništvo je nekad živjelo u ruralnim sredinama, danas živi u gradskim. Način komunikacije je drugačiji i nije takav način života kompenziran dovoljnom tjelesnom aktivnošću. Tu je sad problem obrazovnih ustanova, sportskih udruženja, obitelji i cijelog društva koje zapravo često šalje krivu sliku. Deklarativno se zalažu za aktivan život, za kretanje, za tjelovježbu, a u stvarnosti to najčešće izostaje. U praksi jako malo toga realiziraju. Neosporan je utjecaj tjelesne aktivnosti. Njoj moramo dodati i zdravu prehranu, odnosno pravilnu prehranu. Posebice je naglasak na djeci i mladima. Neosporan je utjecaj na zdravlje pojedinca. To nam je prije svega najveća vrijednost, zdravlje svakog pojedinca, odnosno djece i mladih. Recite nam koje su dobrobiti tjelesne aktivnosti ili nekog sporta za razvoj djeteta, za poboljšanje njegove motoričkih sposobnosti, odnosno razvoj djeteta do njegovog optimuma? Puno pitanja. Najprije bih htio da se povuče jasna razlika između sporta, pritom misli na profesionalni sport, koji ima jako puno dobrih strana, ali ima i negativnih strana. Međutim, tjelovježba, tjelesna i zdravstvena kultura i rekreativni sport zapravo nema loših strana, ima samo dobre strane. Jedna od posljedica je utjecaj na zdravlje pojedinca, na smanjenje posljedica stresa, na traženje, identificiranje i traženje mjesta mlade osobe, djeteta posebno u svom društvu. A zapravo ljudski organizam je stvoren da može funkcionirati samo ako se kreće. To je prirodna, dakle, biotička potreba svakog čovjeka i zato kažemo da je igra i kretanje sam život djeteta i da je jedna od najvažnijih karakteristika plastičnost dječjeg organizma. To opet znači da možemo bitno uticati na formiranje te osobe u djetinjstvu i zato s pravom pedagozi, psiholozi, prosvjetni radnici, liječnici kažu da je to rano razdoblje, djetinjstvo, zapravo najvažnije razdoblje u životu čovjeka. Kada se grade temelji za usvajanje tih zdravih životnih stilova. Profesor Prodanović, profesor ste tjelesne i zdravstvene kulture u Srednjoj ekonomskoj školi Joze Martinović u Mostaru.
i slovite kao jedna od najuspješnijih škola u sportskim natjecanjima. No, nije to razlog zbog čega smo vas pozvali. Recite nam na koji način vi uspijevate zainteresirati vaše učenike na satu tjelesne i zdravstvene kulture i kako, na koji način palite taj žar u njima da bi se možda i bavili nekom sportskom aktivnošću koja je svakako, evo, profesor razdvojio razliku tjelesne aktivnosti i sporta, ali na koji način vi uspijevate njih što više zainteresirati za te aktivnosti? Pa generalno danas je sve teže i teže zainteresirati učenike da se bave tim sportom, kao što je rekao profesor, ali ja pokušavam na svojim satima da nekako sve to shvatimo kao jednu vrstu igre i kroz tu igru da dođemo do tog nekog rezultata, da ih sve podjednako uključim u sami sad, da su svi podjednako bitni i da u njima probudim tu neku iskru vezanu za sport, jer i ja sam mišljenja da svako dijete ima smisla za neki sport. Često ja dođem u problem sa tom nekom motivacijom, sa velikim otporom od djece, ali ako smo dovoljno uporni i ako želimo da dođemo do tog rezultata, mi to i uspijemo tim nekim odanim radom. Tako da... Znači imate svoje metode, posebnu metodiku rada sa djecom na nastavi tjelesne i zdravstvene kulture? Pa, na taj način ja radim i nekako mi je meni je uspjeh kada završava sat, a djeca mi kažu zar je već kraj. Tako da ja mislim da smo uspjeli na tom satu, da njima nije bilo dosadno, da su se fino zabavili, a da sam ja na kraju sata uspio da ispunim to što smo i zacrtali prije početka tog sata. Recite mi, što je s onom djecom koja su možda pretila, mada više nisu problem za tjelesnu aktivnost na satu tjelesne i zdravstvene kulture, nisu više samo ona djeca koja su pretila. Veoma često oni ne mogu obaviti neke vježbe, odnosno izvesti do kraja na satu tjelesne kulture. Kako ih onda pokušavate, uspijevate, motivirati? Pa, pokušavam da im objasnim, bez obzira na njihov taj neki, ajmo reći, fizički nedostatak, da oni mogu to da urade. I onda tu broj ponavljanja i oni uspiju to. I većina djece to uspije. Nekad je malo veći problem sa curicama, odnosno na dječake, ali ja sam uporan u tom svom nekom radu i uvijek uspijem sa njima to da odradim i zadovoljni smo na kraju i ja i oni, to što je najbitnije. Znači, ipak ponavljanje je majka znanja. Tako je, pogotovo vezano za sport. Odlično. Ja sam to. Profesor Kvesić, kada je u pitanju tjelesna aktivnost i prihvaćanje zdravog životnog stila s naglaskom kao jedne svoje vrsne vrijednosti, što vi mislite, je li tu ipak veliki učinak i veliko ulogu ima obitelj? Taj primarna odgojna instanca gdje dijete započinje svoj život? Pa naravno, iako se kroz povijest uloga obitelji mijenja s tim da ima veću ili manju ulogu s obzirom i na ostale čimbenike koji utiču na odgoj djeteta, obitelj je bila, sad je i bit će uvijek najvažniji čimbenik odgoja djeteta. Međutim, tu su i škola, sve više i više okolina, odnosno mediji, i ako rade zajedno u sinergiji nekoj, onda je tu moguće očekivati uspjeh. Isto tako, ne treba se zadržati samo na pojmu obitelji, jer nažalost u mnogim obiteljima uvjeti su različiti za sam taj odgoj djece, a mi nekad i nenamjerno šaljemo djeci krivu poruku da tjelovježba i igra nisu važni. Igru im dajemo kao nagradu. Kad nauče, naprave nešto drugo, za nagradu će se igrati. Kad dobiju dobru ocjenu iz tjelesne i zdravstvene kulture, onda je vrlo često reakcija lako je zato učiti. Mi smo i tako poslali poruku da to nije baš važno. Kad se radi anketa s djecom u školi, posebno u primarnom obrazovanju dok su mlađi, obično im je tjelesni ili neki takozvani odgojni predmet, iako mislim da su svi predmeti odgojni, najvažniji. Međutim, kad napravimo tu istu anketu sa njihovim nastavnicima, roditeljima, onda je to negdje na kraju po važnosti i onda zapravo kritično razdoblje je završetak srednje škole kad se prestaju baviti mnogi bilo kakvom aktivnošću. A za mnogu djecu je tjelesna i zdravstvena kultura zapravo jedino vrijeme kad trče, igraju se, kreću se. I samo trenutak, kolega je malo pre spomenuo neka motorička znanja i ostalo, mislim da zapravo ta vježba i igra je sredstvo kojim se postiže nešto. I ona nekad u sportu, što je važilo, važno je sudjelovati, da to vrijedi u tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi. Da svi rade, a jel mogu nešto napraviti ili ne mogu, to je često ovisno o njihovim predispozicijama, talentu i slično.
jer je ipak 2 sata premalo da bi se ozbiljnije nekakvi transformacijski procesi napravili koji su primarni u sportu. Dakle, odgojna komponenta, recimo, koja je jako važna, uz zdravstvene učinke, kretanja, tjelovježbe, to je nešto što je nekako u drugom planu. Previše se fokusiramo na rezultat, na ko je najbolji, ko je pobjedio. I to je često problem i u školi. I razumijem kad u nekom sportskom klubu je najvažnije pobjediti, jer je to po definiciji samo i sport, važno je pobjediti. Međutim, u tjelovježbi, u tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi, ja bih rekao da je tu važno sudjelovati, nastojati, pokušavati. A Bože moj, neko nešto uspije, neko ne. Hoćete reći da su ipak tjelesna i zdravstvena kultura u sklopu obrazovnog sustava ipak malo zanemareni? Da bi trebalo posvetiti više pažnje? Pa zanemarena je zapravo u cijelom društvu. Taj predmet, učenito. A fizička kultura u koju spada i tjelesna i zdravstvena kultura je dio opće kulture. Dakle, jedna sveobuhvatnost i materijalni i duhovni dobara društva. Mi ćemo deklarativno svi podržati i znanje, i sport, i tjelovježbu, i djecu, i školu. Međutim, u stvarnosti to baš i nije tako od samog položaja prosvjetnog radnika, položaja kolega koji neposredno rade s djecom. I samih roditelja koji omalovažavaju možda tu ocjenu. Dakle, u toj tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi i u sportu je opet u stvarnosti poprilično degradirajući po svim mogućim. Idemo pogledati jedan prilog koji je naša ekipa snimila u Srednjoj ekonomskoj školi, pa se poslije toga vraćamo našem razgovoru. Uspješnim mladim učenicima, sportašima, često se postavlja pitanje kako uspijevate uskladiti školske i sportske obveze. No kada su u pitanju učenici Srednje ekonomske škole Joze Martinovića u Mostaru, odgovor je lagan, jednostavno. Upravo ova škola slovi kao jedna od najuspješnijih kada su u pitanju sportska natjecanja. Ključ uspjeha naše škole je u individualnom pristupu svakom učeniku, pa tako i športašu. Dakle, učenici koji se bave športom i da bi mogli redovito odlaziti na treninge, pripreme, natjecanja, dogovaraju se sa predmetnim nastavnicima o terminima pismenih i usmenih ispita. Također, kada imaju sate tjelesnog i zdravstvenog odgoja, oni ostaju u učionicama, uče, pišu zadaće i tako dalje. Njihovom uspjehu najviše svjedoče brojni pokali koji se mogu vidjeti u školskom hodniku, ali i imena poznatih sportaša koji su pohađali upravo ovu školu. Sva priznanja i nagrade su rezultat kvalitetnog rada nastavnika tjelesne i zdravstvene kulture, a isto tako i suradnje drugih nastavnika naše škole. Dobri rezultati i dobar glas se daleko čuje. Spomenula bih vam par imena vrsnih športaša koji su bili naši učenici, a sada su dostigli stvarno vrhunske rezultate, kako pa čak i na evropskom nivou. Poput Marina Marića, Ive Marića, evo moram ih pročitati, ima ih puno, Ivona Čavar, Marijan Čavar koji igra sada u klubu kod Nike Kovača, pa imamo Mateu Noah Medić, Filip Vistorov, Katarina Sušac, Marija Gudelj i niz drugih. Iako je škola ekonomskog smjera, u velikoj mjeri posvećeni su tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi, koja je ujedno sastavni dio nastavnog procesa. Zapravo, tjelesni odgoj i jeste jedna od 5 osnovnih područja u pedagoškoj znanosti. Znači, prvenstveno je važan harmonijski razvoj mladoga čovjeka, skladnost duha i tijela i očuvanje zdravlja kao preduvjeta za ostali kompletan razvoj ličnosti. Budući da su brojna djeca i mladi danas pasivni i prihvaćaju sjedilački način života, potrebno ih je poticati na sportske aktivnosti i na taj način ukazivati na važnost tjelesne i zdravstvene kulture. Sa malo dobre volje i razumijevanja može se postići dosta toga. Prvenstveno treba razgovarati sa mladim ljudima, organizirati okrugle stolove, tribine, izvan nastavne aktivnosti, izgradnjom igrališta, vježbališta, nastavom u prirodi,
povećanjem broja sati tjelesnog odgoja gdje je moguće i kad je moguće. Znači, to su sve aktivnosti koje mogu služiti tom cilju. A takav primjer je i ekonomska škola Joze Martinovića iz Mostara, jer potiče odgoj i razvoj sadašnjih učenika, koji su budući nositelji društva u kojem živimo. Evo, nakon posjeta Srednjoj ekonomskoj školi, hvala našoj ekipi Maji Pašalić, profesor Prodanović, profesor Kvešć je rekao kako je tjelesna i zdravstvena kultura kao nastavni predmet nekako se nalazi na margini. Što vi mislite kako bi se na koji način moglo promijeniti ovo stanje i kako bi se mogli senzibilizirati javnost i mladi da se što više ukaže na važnost ove tjelesne i zdravstvene kulture, da se što više mladih počne baviti tjelesnom aktivnošću? Pa ono što je profesor rekao, ja se slažem sa tim u potpunosti da trebamo promijeniti čitavo društvo da bi došli do nekog pomaka u svem ovome. Svi smo svjesni toga da idemo u nekom drugom pravcu, u pravcu koju niko ne bi želio, ni svom djetetu, ni nikome drugom. Znači, treba da promijenimo čitavo društvo da bi došli do promjena u tom tjelesnom. Nije samo bitno promijeniti nastavni plan i program. Nije samo bitno da u jednoj školi neko dobro radi ili u drugoj školi. Trebalo bi da radimo znači, u čitavom društvu, da se čitavo društvo pozabavi tim pitanjem i da krenemo. Jer bojim se da još nismo ni došli do nekog dna, da još uvijek tonemo što se tiče toga i da bi pravo, svaki dan je pravo vrijeme, ali što prije krenemo sa samim tim stilom života da ga mijenjamo, to će biti bolje za sve nas. Naravno. Posebice kada je uslijed nedostatka dovoljne tjelesne aktivnosti u porastu i pretilost kod mladih. Mladi, usprkos tome što su svjesni dobrobiti tjelesne aktivnosti za njihovo zdravlje, opet ne biraju tjelesnu aktivnost u svoje slobodno vrijeme. Sve više biraju pasivne sadržaje, ne borave na svježem zraku. Iako su svjesni da to narušava njihovo zdravlje, zašto ipak biraju te pasivne aktivnosti? Je li možda razlog tome što je to što misle mladi su pa imaju vremena da će sve to stići ili... Pa mislim da po prirodi stvari biraju, idu linijom manjeg otpora kao i svi, ono što je lakše, što je dostupnije. A lakše je uzeti mobitel, ići na internet i provoditi igre, nego ići tražiti društvo i smisliti neku igru na igralištu koje će se igrati. Međutim, taj put i sudjelovanje je važno, ne samo krajnji cilj. U sportu je važno krajnji cilj pobijediti, ali... Za mene je recimo dobra škola, dobar nastavnik tjelesne i zdravstvene kulture onaj gdje sva djeca rade tjelesni, a ne samo onaj koji ima odličnu sportsku ekipu. To je naravno prednost i plus u smislu da motivira i angažira i ostale učenike, ali taj samo bavljenje vježbom, igrom, tjelesnom i zdravstvenom kulturom je bit, a ne krajnji rezultat. I zato često mijenjanje sporta vrhunskog sa tijelo vježbom zapravo izaziva problem. Jer svi oni koji vide da nisu sportski nadareni, da nisu uspješni, oni se prestaju često baviti bilo kakvom aktivnošću jer nisu naučili, nisu stekli naviku da je bitno se baviti, šetati, voziti biciklo, pješačiti. Poslije toga će se jednostavno bolje osjećati. Ali vrlo često ni ne probaju to, nego idu linijom manjeg otpora gdje imaju servirano gotovo rješenje za neku igru koju im je neko ponudio s televizije, sa aplikacije neke i tako dalje. Naravno, mediji su puno zasluži za ove. Dakle, ta vježba je zapravo sredstvo kojim želimo nešto ostvariti. I tako da često smo fokusirani u samim gdje veliku ulogu igra škola kao odgojno obrazovna institucija, fokusirani na taj kognitivni prostor, kognitivnu dimenziju, znanje, pa čak i primjenu tog znanja, zaboravljajući na onaj efektivni prostor. Kako se dijete osjeća? Vole li u školu ili ne voli? Tu stiče sigurnost. Odgojna komponenta isto. Već godinama se govori o reafirmaciji odgojne uloge škole, ali zapravo se to konstatira i ništa se bitno ne mijenja. I mislim da je ta, u tom smislu ta promjena ili bolje reći modernizacija školstva neophodna. Naravno, uz podršku cijelog društva. A što se tiče pretilosti koju ste spomenuli, to je također problem cijelog razvijenog svijeta. Dakle, u svakom razredu od 30 učenika imate ih 6-7 koji su pretili.
Ogroman broj djece kod upisa u prvi razred na sistematskim pregledima, imajući već neki deformitet, neko nepravilno držanje, početak skolioze, lordoze i slično. A onda, a to je alarmantno, da se ista ta djeca, kad ih nakon 5-6 godina ponovo testiramo, vidimo da je se broj povećao takve djece. Je li se onda radi pogrešno? Je li se ta djeca isključuju iz nastave tjelesne aktivnosti, tjelesne zdravstvene kulture? Radi se o tome da djeca nakon polaska u školu imaju više obaveza. A u tom rasporedu i prioritetima očito nema mjesta za tjelesnu aktivnost. Djete to u obitelji, ako se ne potiče, neće, ako ne mora i ako nije sportski nadaren, onda neće ni baviti se tjelovježbom. Za sve se stvara navika. Posebice, mislite li, kada su u pitanju djeca koje imaju, danas jako puno djece ima skoliozu, profesor Prodanović, je li se sa kineziološkog aspekta da još više treba uključiti dijete nekim vježbama da bi se to stanje moglo poboljšati, da bi se ta skolioza možda usporila? Svakako, oni dobiju i od doktora, kad se dijagnosticira ta skolioza ili bilo kakav deformitet, dobija se način vježbanja kako da se vježba, koje vježbe da se radi, kako bi se ispravila taj deformitet. I naravno, i ta djeca koja imaju taj neki problem mogu da rade određene vrste vježbi. Nešto mogu, nešto ne mogu, ali oni se svakako ne smiju isključiti iz rada. Oni poželjno je da rade. To je sigurno. Profesore Prodanović, sudionik ste projekta za modernizaciju i implementaciju nastavnih planova programa tjelesne i zdravstvene kulture. Nedavno ste boravili i u Japanu. Recite nam nešto o tom projektu. Pa u 10. mjesecu prošle godine Agencija za preškolsko, osnovno i srednjoškolsko obrazovanje je uz pomoć Japanske agencije za međunarodne odnose JICA pokrenula izradu zajedničke jezgre nastavnih planova i programa definirane na ishodima učenja, gdje je uključeno nas 20 profesora iz čitave Bosne i Hercegovine na izradi tog novog nastavnog plana. Posle 3 mjeseca rada mi smo uspjeli da završimo ishode i u 2. mjesecu ove godine smo sedmero nas posjetilo Japan, posjetilo Tokio, bili 10 dana njihovi gosti gdje smo obilazili vrtiće, osnovne, srednje škole, prisustvovali satima tjelesnog, imali čak neka predavanja na Nippon univerzitetu u Tokiju, razmjenjivali mišljenja, vidjeli kako oni to rade. Oni nam dali neke sugestije, savjete kako bi mi mogli, smjernice, kako bi mi mogli da odradimo to kod nas. Svakako jedno veoma lijepo iskustvo. Dosta toga smo vidjeli, dosta toga smo zapazili. Vidjeli smo način na koji oni rade. Interesira me kakva je metodika rada gore u odnosu na nas. Pa, ono što paralelu. Svi sad težimo u svim tim predmetima u toj nekoj modernizaciji, to je to kooperativno učenje gdje se prave neke manje grupe djece, grupice djece, gdje ono što je profesor već nekoliko puta u današnjoj emisiji naglasio, gdje nije bitan pojedinac. Pojedinac nije onaj od koga zavisi taj manji tim. Već je bitno je kako će čitav tim da sve igrice koje smo mi, svaki sat tjelesnog je prilagođen na taj način da je samo bit u čitavom timu. Znači, pojedinac nema uspjeh ako nema čitav njihov tim taj uspjeh. Znači, taj kooperativni način rada gdje djeca sama dolaze do rješenja. Profesor više služi tu da usmjerava njih, da im daje neke smjernice i djeca sama dolaze do tog rješenja. I isto to kao što smo mi što smo vidjeli, to je broj sati koji je veći u nas. U njih je 3 sata tjedno, 105 u tijeku jedne godine. Oni imaju od 15 do 20 sati teorijske nastave gdje imaju svoje udžbenike za tjelesnu zdravstvenu kulturu, što isto jako dobro. Profesori su od prvog razreda osnovne sa učiteljima, usmjeravaju odmah djecu, surađuju. Čak i profesorima u srednjim školama. Mi smo prisustvovali jednom satu karatea gdje glavni profesor ima pomagače od lokalnog karate kluba. U vidu od 2-3 trenera iz karate kluba, profesor je tu koji određuje kako šta se radi, a oni mu ostali pomažu. Usmjeravaju ga, da. Usmjeravaju i znači to je jedan u njih takav sistem rada gdje svi pomažu jednim drugima da dođu do tog nekog cilja. Profesor Kvesić, kakva je situacija sa našim studentima na sveučilištu? Koliko su zainteresirani za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture?
Pa naravno da su zainteresirani. Oni su i odabrali taj studij gdje će veći broj njih raditi ili kao treneri, instruktori, kineziolozi u školama i njihovo buduće i tako zanimanje. Dalje. Njihovo buduće zanimanje i zainteresiranosti. Evo, 2005. smo otvorili taj studij zbog potreba, vidi se i po broju studenata zainteresiranih iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, da je taj studij ima svog opravdanja. A, dakle, samo bi za trenutak se osvrnuo, ja sam zato da rješenja iz razvijenog svijeta primjenjujemo, ali da ih prilagodimo svojim uvjetima, svojoj povijesti, kulturi i slično, jer slijepo prepisivanje, a čini mi se da i servilnost, i to radimo u mnogim društvenim područjima, nas neće nigdje odvesti. Ovdje je sukob, ne znam, dva potpuno različita svjetonadzora, mentaliteta. Kulturološki okvir je drugačiji. Kolektiv važan, pojedinac nije, ili na zapadu gdje je obrnuto. I naravno da možemo vidjeti u takvom razvijenom svijetu dobri strana, ali bih htio da i mi svoje također te komparativne prednosti koristimo i zadržimo i u obrazovnom sustavu i kao vrijednosti društva, pojedinačno i obiteljske vrijednosti, a imamo puno toga. Da izaberemo samo najbolje što bi nam moglo koristiti za... Ja mislim da bi za početak već jedna velika stvar bila kad bi jasno razlikovali unatoč svim utjecajima međusobnim tjelovježbu, rekreaciju i sport vrhunski. Ako to pomiješamo, bojim se da nećemo daleko stići. I mislim da bi također na podizanju svijesti o važnosti, povezujući različite oblike kretanja u djetinjstvu, posebno i utjecaj na kognitivni prostor tog djeteta, utjecaj na razvoj njegovog mozga, to nam neurolozi stalno kažu. U reformu obrazovanja sigurno trebaju biti liječnici uključeni. Nema više izoliranih znanosti. Međusobno se sve prožimaju. Mislim da bi se onda više pažnje obratilo kad ne bi promatrali tjelovježbu, igru i sport samo kao nekakav utjecaj na lokomotorni sustav. I cjelovit psihofizički razvoj pojedinca. Cjelovit psihofizički razvoj djeteta, gdje mu upravo ta igra kao najprirodnije stanje djeteta jako puno pomaže. Profesor Prodanović, što vi mislite, je li u školama, kada se radi o tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi, zanemarena odgojna komponenta? Vi kao profesor ili prije svega trebali bi da učite na mlade. Zašto je tomu tako? Zašto se samo insistira na tome da se zadovolje nastavni planovi i programi i da se održaju nastavni sati? Je li vam se čini da je odgojna komponenta općenito u tom području tjelesne i zdravstvene kulture, kako je profesor istaknuo, ona je jako važna za psihofizički razvoj? Pa zanemarena jeste, slažem se ja sa tim. I nedavno smo baš imali na jednom od ovih sastanaka kada smo sjedili i razgovarali, imali smo razgovor iz jedne osnovne škole gdje je došlo u sukob profesor tjelesnog sa nastavnikom, ne znam koje je u pitanju bilo, gdje dijete nije uradilo neki zadatak iz matematike i nastavnik ga je kaznio neodlaskom na tjelesno. Znači, kažnjeno je dijete bilo neodlaskom na tjelesno zato što nije uradilo zadatak iz matematike. I za nas to je bilo baš poražavajuće na neki način. Negativan efekt. Negativan efekt. Kod djeteta ništa dobrog nije postiglo ni dijete, ni taj nastavnik u tom slučaju. Tako da... Ali s druge strane bi mogli reći da je kažnjen i uskratio mu je nešto što mu je očito najdraže, a da, to je tjelesni. To je, da. To je dijete koje je bilo, ne znam, čini mi se treći razred osnovne škole. Kad ono, baš ono što smo govorili, razvija svijest o tom tjelesnom, ono je kažnjeno time da ne ode na to tjelesno zato što nije uradilo taj zadatak iz matematike. Budući da smo pri kraju naše emisije, molim vas, evo kratko, koja je preporuka za roditelje, odgajatelje, cijeli odgojno-obrazovni sustav, kako bi se moguće mogli senzibilizirati, posebice kada govorimo o ovoj tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi, cijelo društvo da se uključi da bi se možda poboljšalo? Pa sjećam se jedne učiteljice koja u mirovini, kad su je pitali zašto misli da je bila tako omiljena među svojim učenicima i kako ih je odgajala, da je rekla učenicima svojim: sve što čujete da ja govorim, slobodno i vi govorite. I sve što vidite da ja radim, slobodno i vi radite. Dakle, ako to možemo danas reći pred svojom djecom, studentima u vrtiću, u osnovnoj školi, onda mislim da smo na dobrom putu. I druga stvar,
Ako jedno radimo, a drugo govorimo, onda to teško dolazi do djeteta. Dijete kopira roditelje najprije, kasnije neke uči druge modelu, autoritete, naravno. Učiteljicu, kad pođe u školu, starije kolege. Dakle, kroz svoj rast i razvoj mijenjaju se ti bitni utjecaji na dijete. I mislim da je okruženje u kome dijete odraste, gdje će otići s obitelji na igralište, zajedno se igrati, otići zajedno u šetnju, voziti biciklo, da je to zapravo najbolji primjer, jer jednostavno utjecaće tako na kvalitetu života. Naučit će rasporediti svoje vrijeme i naći vremena onda za to. Česti izgovor, nemam vremena. Međutim, tako vremena se, imamo jednako. Svi tako se grade temelji. Kako smo ga rasporedili. Dakle, pokrenite se i roditelji, i djeca, i učitelji, budite i nastavnici. Budite pozitivan primjer vaše djeci. Onda možete očekivati da će i djeca prihvati takav jedan aktivan, proaktivan način života koji ukupno utječe na njihov kvalitetan život. Evo, profesor Prodanović, još nešto možete reći. Tako je, ja se slažem u potpunosti da smo mi pravi primjer i da djeca će nas slijediti. Ono što mi budemo radili, tako će i djeca. I slažem se i sa tim da posle završetka srednje škole oni imaju veoma mali broj tih nekih fizičkih aktivnosti, ali ako smo dovoljno uporni, ako mi hoćemo i ako smo i mi pravi primjer, i djeca će nas slijediti. U nama je starima problem. Tako je. Hvala vam što ste bili danas gosti u emisiji Misli o odgoju. Dragi roditelji, dragi odgajatelji, budite pozitivan primjer vašoj djeci i pokrenite se. Pokažite im kako je tjelesna aktivnost važna. To sve u svrhu očuvanja zdravlja vas i vaše djece. Hvala vam što ste bili danas s nama, dragi gledatelji. Vidimo se do idućeg susreta. Srdačan pozdrav.